1995. pobjedom u Splitu nad beogradskim Radničkim. – 1961. godine Hajduku je priređena velika proslava za obljetnicu pola stoljeća postojanja. Bijele dresove u toj generaciji nosili su u većini splitski momci: Brkljača, Kolnago, Kovačić, Anković, Žanetić, braća Ivo iz Monkobego i drugi. Ušao je prema Ankoviću, Anković istrčao, dao je do Bega, Bego je prebacio tu loptu do Vidoševića, Vidošević je sada izgubio loptu, dva igrača mu se bacilo u noge, međutim lopta je došla ponovo do Bege, Zvonko Bego je dao Ankoviću nad gol! 11 metara, Vulić izvodi 11-terac, evo Vulića laganim koracima, zalet, udarac prema golu, gol! Tih godina s radom počinje nova klubska škola nogometa koju je vodio Ante Mladinić i zahvaljujući kojoj je klub doživio renesansu. Naprijed, naprijed bili, s vama uvijek mirno ćemo biti. Naprijed, naprijed bili. Nakon smjene generacija i godina manje krize, Split ponovno slavi 67. godine osvajanjem Kupa maršala Tita. Ponovno je sastavljena izvanredna momčad, vođena Nadovezom, Hlevnjakom, Žajom, Kucijem, Mušovićem. A te sezone Hajduk debitira u Europskom kupu pobjednika kupova protiv londonskog Tottenhema. Sve velike godine u 9 desetljeća dugom životu ovog kluba vezane su i uz prelomne godine u javnom životu ovog nemirnog podneblja. Jedna od njih je 71. Nakon 16 sušnih godina Hajduk je prvak, a tko bi mogao poželjeti bolju čestitku za 60. rođendan? Završnica prvenstva bila je nevjerojatna, jer je kolo prije kraja u beogradskom derbiju Partizan poveo sa čak 3:0, a onda je uslijedio preokret i Hajduk je pobjedio sa 4:3, a Buljan je dao najdraži gol u karijeri. No, prava poslastica vjeri navijačima pružena je u Splitu, kada je na stadion došlo 25.000 ljudi u bijelom dati podršku Hajduku da pobjedi Slovensku Olimpiju. Bili tiči Slavka Luštice su se odužili navijačima rezultatom 2:1 i neponovljivo slavlje je počelo. Veličanstven je bio prizor ulica okićenih u bijelo. Na Marijanskom jarbolu zavijorila se bijela zastava. Bio to i start nove zlatne generacije bilih, koji su u narednih 6 godina osvojili 5 kupova i 2 prvenstva. Ni danas nisu izblijedila imena Žungula, Mužinića, Jerkovića, Šurijaka, Holcera, Katalinića, Oblaka, Peruzovića, Rožića i trenera Ivića, a ljubitelji baluna s užitkom će pogledati njihove akcije, driblinge, golove, obrane. Još smo kadica, dali mu svoje srce. Uz majstora smora, bori se cijeli Split. Naprijed bili, s vama uvijek mirno ćemo biti. Naprijed bili, isti varijat uvijek ćemo biti. Naprijed bili, neku napad sad se krene snagom svom. Odmah moram pasti prvi, gol! Nek vrije bura, nek jugo diže vale. Sve mogu podnit, zavidit mašu dragu. Di god da poša, svudir ga ljudi hvale. Jer majstora smora poznaje cijeli svit. Svih tih godina Hajduk je toliko dominirao da mu se primat mogu uzeti samo šporkom igrom,
a to se i dogodilo 76. godine. Danas ko pobjedi najvjerojatnije će biti šampion. Najvažnije će biti da ne izgubimo. A ja se ipak nadam da ćemo dobiti današnju utakmicu. Naša namjera u današnjoj igri jeste da dobijemo utakmicu. Već 5 kola prije kraja nakon pobjede nad Partizanom 6:1, bili su pokazali da opet idu u vrhu. U samoj završnici prvenstva bili su jednaki na tablici